Ne, nismo upali u kakav western film, već se nalazimo u Markuševcu, Turopoljskom, mjestu samo pola sata udaljenom od Zagreba. A obitelj koju ćete upravo upoznati, ovdje živi život i snova. Mi se već 30 godina bavimo jednom sasvim drugom vrstom posla. Naš životni hobi su putovanja. Kroz naše hobije, konje i putovanja se rodila ideja za napraviti ovako jedno mjesto koje je zamišljeno kao oaza za uživanje u svim čulima, znači i hrani, i country glazbi, i prirodi, i to je ideja koju smo mi pokušali prenijeti ovdje na obroncima Vukomeričkih Gorica u Turopolju. Da, ovo mjesto je istinski ranč gdje su konji prve zvijezde bili, od njih je sve nastalo i oni dan danas ostaju naše prve zvijezde. Naša generacija je rock generacija koja je sklopljena iz country glazbe, rock glazbe, tog stila, pa još kroz naše hobije, a to su putovanja na motorima, jednostavno, kažem, nije pitanje imidža, nego pitanje načina života, a i svakodnevnog jahanja. Imamo američke kvotere, western stil jahanja upražnjavamo, tako da je to nama, to smo mi. Pa ne čudi da su svojim nekonvencionalnim načinom života Draženka i Darko zarazili i ostale članove obitelji. A u biti ova cijela priča i ovaj cijeli ranč, ja bih rekao da sam to ja, to smo mi, to je kauboj i to je naša priča. Da, da, to je ono što živimo, to je ono što prezentiramo i ja bih rekao da danas tu jesmo smo zato što stvarno to živimo. Zato zbog toga što znam koliko smo truda i rada do sada uložili u to, koliko su moji uložili u to i jednostavno želim nastaviti tu priču i priču naše obitelji. Nakon dugog razgledavanja čarobnog ranča, valjalo je sabrati dojmove i provjeriti kakve to specijalitete u restoranu pripremaju ovi kauboji, čiju je kuhinju zapazila i struka, posebno ocjenjivači uglednog gastronomskog vodiča Gomio. Kad su nas nazvali iz Gomioa i obavijestili su nas da smo dobili kuharsku kapicu, cijela ekipa Ranča Cowboy je bila jednostavno oduševljena, zato što iza ovakvog projekta stoji iskreno strahovito puno rada i to je jedno tako veliko priznanje, specijalno od vodiča kao što je Gomio, koji ima istinsku težinu u gastronomskom svijetu. Zaista veliku pozornost posvećujemo hrani i cijeloj priči oko gastronomije koja nam je ono, posvećenje i ljubav. Ne? Naša priča je priča o mesu, o kvaliteti namirnica i o tehnologiji. Znači, čitava ideja naše karte je, znači, igra sa mesnim jelima. Naravno, imamo i širi aspekt cijele karte, ali bazira se, znači, na priči o mesu i o tehnologiji i kuharskim tehnikama. Pokušavamo baš se igrati i prenijeti te neke naše ideje na taj svijet stola, kako bi ljudi mogli vidjeti da postoje i nekakve, ajmo reći, originalnije pristupi osim tradicionalnog pečenja, da tako kažem. Jer je na ovom ranču sve originalno i drugačije, baš poput ove obitelji. Zbog toga znamo da ćemo se rado vratiti na ovo mjesto. Moj suprug često kaže da je ovaj ranč, cijeli ranč kauboj je rezultat naših svađa, koje su na sreću završile pozitivno. Naša preko sad 30 godina partnersko-ljubavna veza je doslovce, ta je riječ bitna, iznjedrila ovaj ranč i cijelu ovu ideju. Uvjeravali su nas da kod nas puno stvari ne prolazi i da naši ljudi to ne vole, a pokazalo se upravo obrnuto da naši ljudi vole malo drugačije i originalnije stvari, da ne moramo svi biti iste. Da ovo nije posljedica slučaja, ovo se nije dogodilo, ovo smo željeli i cijeli naš
životni put je bio usmjeren kao nekakva kreativna vizualizacija i eto, stvarno živimo naš san.